Hercegovini sigurno je ova Liga mjesnih zajednica. Po svim gradovima tako u širokom obrijegu, do sada je bila jako dobra posjećenost, organizacija na jako dobrom nivou. Evo se skupno je ugodilo pozitivno to da još je veću. Liga mjesta zajednica je nešto posebno, pa tako sigurno i u širokom, iako se ne igra ni za novac, igra je većinom igrača amateri, vidi se i dobar nogomet. Sigurno, to je Hercegovina poznata, ima veliku tradiciju igranja malog nogometa, pogotovo ova Liga mjesta zajednica, znači ne postoje nikakve novčane nagrade, igra se za prestiž, igra se iz tog lokalnog patriotizma, pripadnosti jedinom određenim mjesnim zajednicama i tu ljudi stvarno daju svoj maksimum, a sigurno da imamo jako dobrih igrača, tako da je kvaliteta sada trenirana velika. Spomenuli su dvije novine, dakle, jedna pobeđena su ekipe, kotizacija i... Pa evo, mi iz Sportskog saveza se trudimo stvarno svake godine da na neki način unaprijedimo tu ligu, da neke nove stvari osmislimo. Evo, svjesni smo i činjenice te da je velika mogućnost, veliki broj utakmica, puno dana, igrači igraju često, velika je mogućnost i od tih nekih povreda. Pa smo evo, u radi sa našim dugogodišnjim sponzorima i partnerima iz Centralnog osiguranja, osigurali polis osiguranja za sve igrače koji nastupaju na Ligi mjesnih zajednica za vrijeme trajanja. A kotizacija, evo, to su, bila je prije kotizacija sve ekipe, mislim na svim turnirima se plaćaju kotizacije od 200 maraka, ali evo mi smo smogli snage i načina da naše mjesne zajednice oslobodimo od dijela plaćanja tog dijela, pa evo da taj dio novaca usmjere za osposobljavanje i opremanje svojih ekipa. Dobar primjer možda i za druge mjesne zajednice, odnosno za druge gradove. Pa evo sigurno, u širokom vrijegu mi smo uvijek bili nekako preteča svih ovih i onih što se tiče organizacijskog dijela i broja posjete i tako i ostale mjesne zajednice sigurno dižu iz godine u godinu svoje turnire i ta čitava Liga Hercegovine koja je bio veliki zajednički projekat iz godine u godinu se vide velikima. Trudit ćemo se tako da bude. Imali smo priliku isto vidjeti prelaska igrača iz jedne mjesne zajednice u drugu mjesnu zajednicu, hoće li to biti u nastavku normalno? Mi po pravilniku našeg natjecanja imamo znači, pravila kako može igrač preći iz jedne mjesne zajednice u drugu, ali s obzirom na ovaj današnji slučaj kada je igrač nastupao samo u finalnoj utakmici za jednu mjesnu zajednicu, evo tu pred svima omogućili smo mu da ne pauzira jednu godinu nego da nastupi u ovoj godišnjoj ligi za drugu mjesnu zajednicu.